Poliklinika Medikol u Čakovcu može se pohvaliti činjenicom što je jedina poliklinika u ovom dijelu Hrvatske koja ima operacijsku salu za plastičnu, rekonstrukcijsku i estetsku kirurgiju. Jedan od najtraženijih tretmana među pacijentima bez obzira na spoli je liposukcija. Riječ je o takozvanoj tikl liposukciji koju u poliklinici Medikol zajedno sa svojim stručnim kirurškim timom provodi doktorica Irijana Rajković. Kao predavač na Američkoj Akademiji za estetsku medicinu puno putujem i razgovaram sa, sa puno estetskih kirurga u svijetu, pogotovo u Americi. Ono što sam primijetila je da upravo tika liposuksija koju mi radimo u Poliklinici Medical je vrhunski i najnoviji trend u svijetu i najnoviji zahvat, jer sa njom imamo najmanje traumatkiva, najmanje modrica, najmanje boli nakon zahvata, a omogućava nam da se radi u lokalnoj anesteziji. Tikliposukcija liposukcija provodi se najnovim medicinskim uređajem koji radi po principu vibracija, a sam zahvat popularno se naziva tikl jer pacijent te vibracije osjeća kao škakljanje. Ova tehnika je najnovija metoda odobrena od strane FDA, a u Europi je još poznata pod imenom nutacijsko infrasonično liposkulpturiranje. Najčešći kandidati liposukcijskog zahvata u medikolu su pacijenti razne životne dobi i tjelesne konstitucije pacijenti sa prekomjernom tijelesnom tižinom i oni koji aktivno vježbaju i paze na ishranu, no bez obzira na bezbroj isprobanih dijeta, na određenim dijelovima tijela imaju tvrdokorne masle naslage kojih se ne mogu riješiti. Zato imaju nas i od nas svi odlaze zadovoljni. S obzirom da je riječ o zahvatu u lokalnoj anesteziji, osoba ne smije biti natašte. Preporuča se lagana večera noć prije te lagani doručak na sam dan zahvata. Pacijent isti dan odlazi kući te se zbog lokalne anestezije sam zahvat puno lakše podnosi, a i osobi omogućava brži oporavak te povratak obvezama unutar par dana. Liposukciju koju radimo, radimo na različitim dijelovima tijela. Tako da radimo i liposukciju podratka, nadlaktica, područje trbuha, područje stražnjice. Doktorica Irijana Rajković educirala se na prestižnim inozemnim klinikama i institucijama. Aktivni je član više međunarodnih društava, uključujući Svjetsku akademiju za kozmetičku kirurgiju. Osim što je pozvani predavač na mnogim svjetskim kongresima, doktorica Rajković ujedno je predavač na Američkoj akademiji za estetsku medicinu te educira brojne kirurge iz cijelog svijeta na području estetske medicine te plastične i estetske kirurgije. Do sada je educirala preko 600 liječnika od Amerike, Europe pa sve do Afrike i Azije te se smatra jednom od najvažnijih internacionalnih influencera na području plastične i estetske medicine i kirurgije u svijetu. Osim liposukcije radimo i male kiruške zahvate u vidu operativnih zahvata madeža, ateroma, lipoma. Radi se o lokalnoj anestezi, zahvat traje od 20 minuta do pola sata, postoperativni tijek je kratak, te se kroz par dana vade šavovi. U Medikolu su osim liposukcije i drugih estetskih zahvata među najpopularnijim zahvatima i men shot tretmani, tretiranja erektilne disfunkcije sa vlastitim matičnim stanicama i faktorima rasta, te tretiranje bolova u koljenima, kuku, ramenu i kičmi sa krvlju obogačenom vlastitim matičnim stanicama i faktorima rasta, odnosno najnovijom PRP metodom.